Nakon šahovskog turnira, Vinko Vite, malo nogometnog turnira i polaganja vijenaca poginulim hrvatskim braniteljima, stigao je još jedan dan općine Bukovlje. U svečanoj sali održana je zabava uz kulturno-umjetnički program. Moram se pohvaliti da ga izvode sve udruge s područja općine Bukovlje. Znači KUD Vranovci, udruga umirovljenika općine Bukovlje, KUD Koračanski Dukati, isto se područje općine Bukovlje i najmlađi djeca plesna skupina osnovne škole Bogoslav Šuvar. Koji su pjesmom, glumom i plesom prikazali pokladne običaje. Učenici su to 3. E razreda osnovne škole Bogoslav Šulet. Od 1. razreda svi su oni članovi, niko nije odustao, samo nam se još više pridružuju i vole folklor. I imam jednu tajnu, ali ne smiju oni sad čuti. Tajna je u tome što se 1. 2 godine igramo svih tradicijskih igara koje se ja mogu sjetiti i oni to toliko zavole. I onda poslije prelazimo na ples, pjesmu i to im je fantastično. A plesena zabave nije nedostajalo ni zahvaljujući Koračanskim Dukatima. Oni kažu kako se, iako su iz Bosanske Posavine, u Bukovlju osjećaju kao domaćini. Večeras nastupamo sa tradicionalnim plesom, to su sitnica, bruđa i valcer, ali imamo još jedan dio malog iznenađenja jer smo mi pokrenuli KUD sa jednim malo drugačijim dijelom nego ostali KUD-ovi pa su nešto poboljšali. To je bilo očito i po sinoćnjoj izvedbi. Osim tradicionalnog plesa, bilo je i salse. A svoj plesni, ali i pjevački talent pokazali su i članovi KUD-a Bukovlje Vranovci, koji ove godine obilježavaju 45. obljetnicu od osnutka. Jedan njihov član rekao je i kako je živjeti u općini Bukovlje. Lijepo je. Evo, sad smo se malo okupili nakon par godina kako nismo uopće KUD nije radio, pa smo se okupili malo za dan općine da malo proslavimo to sve. Rade se staze pješačke, biciklističke, vamo tamo. Koliko znam, u planu je da se to sve završi, asfaltira, tako da bit će super. Jednakoga je mišljenja i dugogodišnji stanovnik općine Anton. Imamo sve što nam treba, lijepo se slažemo, blizu su broda, meni su da Miloša, ja bi došao da dobrog načelnika imamo. No nešto ipak ističe u općini Bukovlje nedostaje. Da je više mladi, jedno od drugo, a šta treba više, ako nema mladi, nema ni budućnosti, ni općini, ni nigdje. Ali zato oni u najboljim godinama mogu mladima biti uzor. Mi stari nemamo put, ne možemo mi sa mladima, mi samo sa starima možemo i to je jako lijepo. Druženje, razgovor i priča, uvijek imam nešto za pojest, popit. Članovi pjevačke skupine Druga mladost ovoga puta predstavili su se s 3 pjesme. Jedna od njih je Oj Hrvatsko, zemljo sveta. Nakon bogatoga kulturno-umjetničkog programa dodijeljene su nagrade za najuspješnije sudionike Vinko Vite kao i za pobjednika šahovskog turnira. I prvo mjesto i pekar Mario Perković. Te za pobjedničku ekipu malo nogometnog turnira. Evo pekara, evo pjeska za pobjednike. Svečano obilježen dan općine svakako je popravio, kako iz općine ističu, pomalo zahtjevnu 2023. S obzirom što nas je sve zateklo od ukidanja prireza, ovoga onoga kako smo se organizirali, to će se pokazati ove godine kako će biti, ali definitivno će nam biti prihodi smanjeni. Evo, nastavljamo dalje u ovoj godini, mislim da će biti možda i uspješnija nego prošle. Planovi za ovu godinu uglavnom se tiču infrastrukturne obnove. Na našoj općini imamo jako puno nerazvrstanih cesta kroz koje moramo povući infrastrukturu, ceste, staze, javnu rasvjetu, vodovod, imamo još dosta tih ulica. U planu je gradnja vrtića. Još uvijek subvencioniramo vrtić, evo nama je najveći problem zemljište koje ne možemo naći adekvatno zemljište. Ako nešto i nađemo, cijene su velike ili
ne možemo izvršiti uplate jer su strane banke, tako da nam je tu jedan od najvećih problema. Uz vrtić općina planira osigurati zemljište za mlade obitelji. To su samo neki od planova za svijetlu budućnost Bukovlja. A da razloga za optimizam ima, dokazala je i ovogodišnja zabava za Dan općine.